Hrvatski radio, obrazovni program. Povijest četvrtkom. Travanj je 1973. godine. Kancelar Savezne Republike Njemačke, socijaldemokrat Willy Brandt, dolazi u službeni posjet Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji. Njegov je domaćin predsjednik Socijalističke Jugoslavije, prvi čovjek Saveza komunista Jugoslavije Josip Broz Tito. U listopadu 1970. njemački kancelar i jugoslavenski predsjednik prvi puta sastali su se na aerodromu u Kelnu. Tito se vraćao sa službenog posjeta Luksemburgu i taj kratki susret na aerodromu bio je Titov prvi dolazak na njemački teritorij nakon Drugog svjetskog rata. Tijekom tog susreta Tito je Brandt uputio službeni poziv da posjeti Jugoslaviju. Taj posjet ovako opisuje Tvrtko Jakovina u knjizi Budimir Lončar od Preka do vrha svijeta. Poziv Brandtu upućen je još 1970. kada se Tito kratko susreo s novim njemačkim kancelarom na povratku iz zemalja Beneluksa. Brandt je razgovarao i s predsjednikom vlade Džemalom Bjedićem, jer nije bilo napretka oko već 10 godina otvorenog pitanja ratne odštete, baš kao što to nije raspleteno niti ikada kasnije. U jugoslavenskom izaslanstvu bio je i budući ambasador Budimir Lončar, iako za njega još nije zatražena privola Bona, što je bilo presedan. Brandt se s Titom susreo na Brijunima. Najprije sletio u zračnu luku u Puli, gdje ga je pozdravio počasni vod mornara svih viših od 190 cm u svečanim uniformama Jugoslavenske ratne mornarice. Među mornarima bio je i budući hrvatski premijer Ivo Sanader. Kancelarovi suradnici bili su atraktivni, elegantni u tamnim odijelima, djelovali su samouvjereno i profesionalno. Nije bilo uvijek tako s Nijemcima, ali uz Brandta jest. Od nastanka Savezne Republike Njemačke 1949. do Brandtova posjeta Brijunima, ta je država imala 4 kancelara. Konrada Adenauera, Ludviga Erharta, Kurta Kissingera i Willija Brandta. Adenauer i Kissinger bili su članovi Kršćansko-socijalne unije, Erhart nije bio član te stranke, ali je bio povezan s njom. Kissinger je čak bio i član nacionalsocijalističke Njemačke radničke partije. Willy Brandt bio je prvi posljeratni kancelar socijaldemokrat. Prije njega zadnji socijaldemokrat na položaju kancelara Njemačke bio je Hermann Müller i on je iz kancelarevog ureda otišao 1930. godine. Willy Brandt je nakon dolaska nacista na vlast, tada se još zvao Herbert Ernst Karl Fram, morao pobjeći iz Njemačke i sklonio se u Norvešku. U Njemačku se vratio u uniformi norveškog časnika, tek kada je nacistička Njemačka potpisala bezuvjetnu kapitulaciju. Willy Brandt bio je puno otvoreniji prema suradnji sa socijalističkom Jugoslavijom. Tvrtko Jakovina piše. Tito Lončara predstavio njemačkom kancelaru kao budućeg ambasadora. Na kraju posjeta Brandtov savjetnik za vanjsku politiku dr. Karl Werner Zane prišao je Lončaru rekavši mu da kancelar želi nekoliko riječi s njim nasamo. Čuo sam da ste bili partizan, možda ste bili dijete kad ste otišli u borbu, izgledate vrlo, vrlo mlado, rekao je njemački kancelar, tada već 48 godina starom Lončaru. Bio sam mlad, ali sam od djeteta odrastao u mladića, odgovorio je Lončar. Zanima me kako je to izgledalo, pa ćete mi jednoga dana to ispričati. Vi dolazite u jedno novo vrijeme, mi vodimo novu politiku. To je vrijeme koje sam s predsjednikom Titom apsolvirao i konstatirao sam da se stvaraju mogućnosti za jednu našu širu suradnju, dublju, svestraniju, da imamo jedno partnerstvo od strateškog značaja, ali o tome ćemo razgovarati kad dođete. Potom je Brandt doktoru Zaneu rekao kako je budući ambasador naš drug, partizan. Budi mu pri ruci, morate imati dobre odnose.
Na tom posjetu Jugoslaviji postavljeni su temelji bližih odnosa između Njemačke i Jugoslavije. Njemačka je tražila izlaz u treći svijet, Jugoslavija je bila najbolja ulaznica za to društvo. Istočna politika, Ostpolitik Willija Brandta, otvorila je nove puteve u Europi hladnog rata. Pripremala se i konferencija o europskoj sigurnosti i suradnji. Tito je zato i predstavio Budimira Lončara Brandtu, kako bi se ti odnosi što prije počeli utvrđivati. Činilo se da ne može bolje. Nije samo Jugoslavija promijenila veleposlanika. U Beograd je Savezna Republika Njemačka poslala Jecka von Puttkamera, koji je u Beograd došao nakon službe u Izraelu, gdje je bio u nekim izjavama i kritičan prema toj zemlji. To je bio još jedan znak Jugoslavije koja je bila bliska arapskim zemljama i PLO u Palestinskoj oslobodilačkoj organizaciji. Von Puttkamer je od domaćina zatražio da mu prirede posjet spomen groblju u Kragujevcu, koje je podignuto u znak sjećanja na masovno ubojstvo nekoliko tisuća ljudi, među njima i đaka koje su počinili pripadnici Wehrmachta u listopadu 1941. godine. Novi jugoslavenski veleposlanik u Bonu Budimir Lončar predao je vjerodajnice njemačkom predsjedniku Gustavu Heinemannu u srpnju 1973. godine. Jugoslavenski položaj u Njemačkoj bio je dodatno učvršćen činjenicom da je Tito bio prvi i do tada jedini vođa socijalističkih zemalja u Europi koji je javno izjavio da Njemačka ima pravo na ujedinjenje. Bolje nije moglo. A onda je došao potres koji nitko nije očekivao. Christopher Andrew i Vasilij Mitrohin u knjizi Mitrohinov arhiv KGB u Europi i na zapadu pišu. Godine 1956. Günter Guillaume i njegova supruga Christel, oboje časnici HVA, glavnog obavještajnog direktorata Vanjske obavještajne službe Ministarstva državne sigurnosti Njemačke demokratske republike, izveli su pažljivo orkestrirani bijeg iz istočne Njemačke, pokrenuli maleni posao u Frankfurtu koji je trebao biti paravan za njihov obavještajni posao i postali su aktivni, navodno tvrdo antikomunistički članovi Socijaldemokratske partije Njemačke. Do 1968. Guillaume je postao predsjednik frankfurtskog SPD-a i izabran je za člana gradskog vijeća Frankfurta. Tako je postao jedini časnik HVA koji je ikada obnašao neku javnu funkciju u Saveznoj Republici Njemačkoj. U studenom 1969. tri tjedna nakon što je Brandt postao kancelar, Guillaume je dobio posao u njegovom uredu. Prvo kao pomoćnik za poslove sa sindikatima i političkim organizacijama. Radišan i efikasan, sa žovijalnim manirima, promaknut je kako bi 1972. postao kancelaru pomoćnik za odnose s SPD-om, a organizirao je i Brandtova putovanja. Willy Brandt dugo je bio meta sovjetske istočno-njemačke obavještajne službe. Već 1957. kada je bio izabran za gradonačelnika zapadnog Berlina, KGB i HVA, pokrenuli su operaciju dezinformacija koja je trebala prikazati Brandta kao agenta Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije. Operacija nije polučila uspjeh, ali HVA, vanjska obavještajna služba Ministarstva sigurnosti, Štazija, koju je vodio Markus Wolf, uspjela je u blizinu Brandta postaviti špijuna, Gintera Guillaumea. Izvještaji koje je Guillaume slao dolazili su, kako to pišu Andrew i Mitrohin, na stol samom Juriju Andropovu, direktoru KGB-a. Willy Brandt nije bio samo važan zbog svoje nove politike prema istoku Europe, bio je važan i na svjetskoj pozornici. Guillaume, kojemu je KGB-ovo kodno ime bilo Hansen, bio je u samoj blizini Willija Brandta. Ali svemu dođe kraj. Andrew i Mitrohin pišu. Do trenutka Brandtove pobjede na izborima u studenom 1972. Guillaume je bio na vrhuncu svoje karijere ubačenog agenta. Ali 29. svibnja 1973. Günter Nolau, čelnik BFV-a, Saveznog ureda za zaštitu Ustava, obavijestio je ministra unutrašnjih poslova Hansa Dietricha Genschera da je Guillaume pod sumnjom za špijunažu i da je stavljen pod nadzor. Ubrzo nakon toga, prema ne baš potpuno pouzdanom Wolfovom pripovijedanju, uzbunjen šlampavim BFV-ovim praćenjem Guillaumeove žene, HVA je naredila da Günter i Christel Guillaume prestanu s obavještajnim radom. U 6 sati ujutro 24. travnja 1974. Guillaumeovi su uhapšeni u njihovom stanu u Bonu. U začudnom kršenju špijunske vještine, Guillaume je doslovce priznao svoju krivnju. Odjeven samo u kućni ogrtač, on je odlučno objavio: "Ja sam časnik narodne vojske."
Činjenica da je uredu kancelara Istočno-Njemačka obavještena služba imala špijuna izazvala je golemi šok. Ali još će veći šok uslijediti kada je Willy Brandt dao ostavku. Tvrtko Jakovina piše. O novonastaloj situaciji Lončar je razgovarao s nizom važnih dužnosnika SPD-a, između ostalih i s Herbertom Wennerom, koji je detaljno analizirao ostavku i rekao da je to tragičan događaj. Ostavka nije bila očekivana, ali je bliski suradnik Branta imao zle slutnje. Depresivna raspoloženja kancelara suočenog s djelovanjem tajnih službi i opozicije uz nesposobnost SPD-a da adekvatno reagira dovodili su ga do granice samoubojstva. Ponašao se neracionalno i suviše emotivno. Nije mogao shvatiti da je slučaj sa špijunom samo eksces. Za 1974. godinu planiran je uzvratni Titov posjet Saveznoj Republici Njemačkoj. Što će sada biti od tog posjeta? Willy Brandta je na čelu SPD-a i njemačke vlade naslijedio Helmut Schmidt, pripadnik desnog krila socijaldemokrata, koji u ratu služio u oklopnim jedinicama Wehrmachta na istočnom i na zapadnom frontu i za tu službu dobio Željezni križ. Postavilo se pitanje što će biti od posebnih veza zapadne Njemačke i Jugoslavije. Kako se sve to razriješilo, to je tema sljedeće dvije povijesti četvrtkom. Naš sugovornik je profesor dr. Tvrtko Jakovina, pisac knjige Budimir Lončar od preka do vrha svijeta. Ostavka kancelara Brandta zbog Gintera Guillaumea koji je u jednom trenutku bio ubačen u strukture socijaldemokratske partije Njemačke i onda se uspinjao i završio u kancelar Amtu i u kabinetu njemačkog kancelara je istočno njemačku vlast s jedne strane oduševljavala jer su imali izvor iz najvišeg vrha Savezne Republike Njemačke, što je bio njihov glavni interes, a s druge strane ih je strašila. Doduše, DDR je strašilo i ovo dogovaranje koje je krenulo između Sovjetskog saveza i Sjedinjenih Država na popuštanju zategnutosti, a onda između Bona i Moskve oko čitavog paketa smatrali su da bi oni mogli naprosto biti zanemareni, zaobiđeni i da neće imati utjecaj na vlastitu sudbinu. I taj strah je zapravo jednim velikim dijelom bio opravdan, jer kad se gleda način na koji je hladni rat završio i na koji je zid pao, zapravo ono što se dalje događa sa DDR-om nije priča DDR-a, to je priča Savezne Republike Njemačke koja tamo zapravo usisava taj teritorij i stvara drugačiju strukturu. Ostavka nije mogla, činilo se, doći u nezgodnijem trenutku zbog toga što je nakon svih ovih priprema, nakon jednog kratkog susreta kojeg je Tito imao sa kancelarom na granici između Savezne Republike kad se vraća iz posjete zapadnoj Europi, i nakon dolaska 73. godine kancelara Brandta sa svojom pratnjom u Beograd i na Brijune, uz sve počasti, to je bio silno važan trenutak, kada je konačno budući ambasador tek predstavljen kancelaru Brandtu, koji je do tog trenutka proučio njegovu biografiju i rekao Karl Wehner Zaneu, svom savjetniku u uredu, ovo je naš drug, on je partizan, bili smo na istoj strani u vrijeme Drugoga svjetskog rata, pazi da mu budeš na usluzi. I taj kontakt koji je tada uspostavljen i za kojega su nemalu ulogu morale odigrati supruge oba diplomata ili jednog političara, jednog diplomata, jer je to bilo vrlo važno da se međusobno povežu. I možda samo kao digresija, taj obiteljski odnos ili način na koji netko zaista funkcionira, kakav je, je bio naročito u Njemačkoj vrlo važan. U Njemačkoj se, za razliku recimo od Sjedinjenih Država, puno teže dobro upoznati i isprijateljiti. Važnost jugoslavenskog veleposlanika u Bonu, glavnom gradu Savezne Republike Njemačke nakon podjele te zemlje na zapadnu i istočnu, dobro pokazuje primjer Mladena Ivekovića, koji je bio jugoslavenski veleposlanik u Bonu od 1952. do 1956. Iveković je bio doktor prava, član komunističke partije od 1934. zbog čega je dva puta u Kraljevini Jugoslaviji završio u zatvoru. Za vrijeme nezavisne države Hrvatske on je bio zatočen u Jasenovcu, ali oslobođen zamjenom zarobljenika.
Bio je član izvršnog odbora AVNOJ-a, glavni urednik vjesnika u vrijeme rata, te ministar rudarstva u vladi Narodne Republike Hrvatske. Prije Bona bio je jugoslavenski veleposlanik u Rimu. Iveković je u veleposlanstvu organizirao večeru u čast ministra ekonomije Ludviga Erharta. Što se na njoj dogodilo, opisuje Tvrtko Jakovina u knjizi Budimir Lončar, Od preka do vrha svijeta. Gosti su se okupili, ali Erharda nije bilo. Svi su došli. Bila je stvar prestiža kada ste mogli dobiti važnu osobu na večeru. 9, 9:30. Iveković je najprije nazvao svog prvog suradnika. Potom su nazvali šefa kabineta ministra Erharda. Vi ste trebali biti na večeri, rekli su. Ministar je u Düsseldorfu, žao mi je. Važan je razgovor o čeliku upravo u tijeku. Zamolio je da večera počne bez njih. Potom je slušalicu uzeo Iveković. Molim vas, ovdje ambasador FNRJ. Da, da, vaša ekscelencijo, odgovorio je Erhardov suradnik. Velika mi je čast ukazana kada je ministar prihvatio poziv na večeru. Mislim da bi trebala biti čast i za ministra da je njegov domaćin večeras jugoslavenski ambasador. Čudi me da to dovodite u pitanje. Mi nećemo početi objed bez njega. Razumijemo gospodina Erharda pa ćemo ga pričekati. Večera će početi kad on dođe. Tako je i bilo. Jelo je servirano u 22:45. Svi su se ispričali, ali su Nijemci vidjeli tko je Iveković. Bilo je to neuobičajeno, to se ne može često raditi, ali je Iveković htio dokazati da se ne može igrati s domaćinstvom jednog jugoslavenskog ambasadora, pa makar riječ bila i o saveznom ministru ekonomije. Ludvig Erhard nije bio samo ministar ekonomije koji je postavio temelje takozvanom njemačkom ekonomskom čudu. Godine 1963. nakon 14 godina na položaju kancelara Konrad Adenauer je dao ostavku i njega je na mjestu kancelara naslijedio baš Erhard. Veleposlanik Iveković htio je pokazati da njegov položaj ima težinu u diplomatskom zboru u Bonu. Budimir Lončar je 1973. godine na položaju veleposlanika Jugoslavije zamijenio Slovenca Rudija Čačinovića. Međutim, ta prijateljstva i odnos koji postoji u Njemačkoj nakon toga su onda trajni za cijeli život. I to je, primjerice u slučaju Budimira Lončara, vrijedilo za njegovo vrlo blisko prijateljstvo sa ministrom vanjskih poslova ili dugogodišnjim ministrom vanjskih poslova Hansom Dietrichom Genscherom, kojega je on zapravo uočio ili prepoznao kao čovjeka s potencijalom još u vremenu dok je bio ministar unutarnjih poslova. I vjerojatno da ni Genscher nije zaboravio taj osjećaj, jer su po imenovanju Genschera za ministra vanjskih poslova Lončara su pitali pa kako će taj čovjek sa debelim ušima i koji izgleda poput slona u staklani, kako će on se snaći u međunarodnoj politici koju je Brandt tako sofisticirano izgradio. Međutim, Lončar je rekao pa ja mislim da će biti dobar, on će brzo naučiti te stvari i bio je u pravu, ali je pokazalo očito i osobni afinitet koji je ostao sve do zadnjih dana kada konačno u Bundestagu Lončar i govori na komemoraciji Hansu Dietrichu Genscheru prije nekoliko godina. Dakle, osobni stav, sposobnost da budete ugodni, znatiželjni, da razgovarate je bila vidljiva, a onda je ona produbila odnose koji su postojali između personala ambasade, što naravno nažalost ne vrijedi za svake, kako to obično biva, ali oni koji su bili na čelu su to iskoristili. I dakle, Brandt 73. godine dolazi na Brijune, upoznaje se sa novim ili budućim ambasadorom, ali već taj način na koji se on otvorio je sugerirao da zapravo zastoje koji su u politici postojali zbog Hallsteinove doktrine treba prevladati i treba ih prevladati brzo, što je bilo u interesu jedne i druge strane. Kruna ambasadure u Saveznoj Republici Njemačkoj, pa i jedna od kruna odnosa između Jugoslavije i Savezne Republike Njemačke, a sve u kontekstu detanta i popuštanja, je bio Titov dolazak 1974. godine neposredno nakon ostavke kancelara Brandta u posjetu Saveznoj Republici Njemačkoj. Britanski povjesničar Tony Judd u svojoj posljeratnoj povijesti Europe poglavlje u uređenju odnosa u Europi nakon završetka Drugog svjetskog rata počeo je s riječima britanskog vojnog povjesničara Sir Michaela Howarda, koji je kao časnik služio u Drugom svjetskom ratu. Howard je rekao da oni koji nisu bili živi u vrijeme rata ne mogu pojmiti koliko su europski političari nakon rata bili vođeni strahom od obnove Njemačke. Iako je bilo planova poput onoga nazvanog prema američkom ministru financija Henryu Morgenthauu
da se Njemačku pretvori u poljoprivrednu naciju bez ikakve industrijske moći, Njemačka se nije mogla ukloniti iz Europe. Zapadne zemlje saveznice, u želji da se osiguraju od jačanja Njemačke, pomogle su u stvaranju Savezne Republike Njemačke, a onda su Europskom zajednicom za ugljen i čelik vezale njemačke strateške proizvode uz nadeuropsko tijelo, što je trebalo osigurati da se ne dogodi ponovno naoružanje Njemačke. Sovjetski savez je pak čvrsto nadzirao svoju okupacijsku zonu i od nje stvorio Njemačku demokratsku republiku. To što su obje Njemačke bile čvrsto pod nadzorom zemalja pobjednica nije značilo da one, posebno Savezna Republika Njemačka, nemaju svoje interese i razloge za nezadovoljstvo. Najveći razlog za nezadovoljstvo i pitanje koje je bilo važno u poslijeratnim godinama u zapadnoj Njemačkoj je ono raseljenih Nijemaca. Pitanje protjerivanja Nijemaca, pored pitanja priznavanja Njemačke demokratske republike, istočne Njemačke opterećivalo je godinama odnose Savezne Republike Njemačke i Jugoslavije. S druge strane, Jugoslavija se kao i dobar dio Europe sjećala zločina i razaranja koje su počinile oružane snage nacističke Njemačke i njezine sigurnosne službe. Ali kako su prolazile godine, tako su mirnodopska pitanja, prije svega mir i sigurnost u svijetu s nuklearnim oružjem, te ekonomski odnosi postajali sve bitniji. I Savezna Republika Njemačka i Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija trebale su jedna drugu. U takvoj situaciji Jugoslavija je u Bonn odlučila poslati novog veleposlanika. U vremenu od druge polovice 60-ih, a naročito u 70-im godinama dalje, utjecaj republika je uvijek bio vrlo važan. Kako se zemlja federirala, onda su republike isticale pojedine svoje zahtjeve ili su gledale gdje imaju veće interese. Hrvatska ili recimo Hrvatska i Slovenija su imale u gospodarskom smislu ogromne interes prema srednjem dijelu europskog kontinenta, odnosno Saveznoj Republici Njemačkoj, zbog toga što je 60. godina najveći broj Hrvata bio iselio u Saveznu Republiku. I tu mislim i na Hrvate koji su bili iz Bosne i Hercegovine i Hrvate iz Hrvatske. I u tom smislu je Njemačka naglo postajala izuzetno važna i u ekonomskom smislu, kao zemlja koja je imala komplementarnu privredu, koja je bila prisutna na europskom jugoistoku u ranijim razdobljima, ali i zbog toga što je ne samo iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine, nego iz ostalih republika Jugoslavije, veliki broj radno sposobnog, dakle mladoga, produktivnog stanovništva se naselio u Saveznoj Republici Njemačkoj i na taj način je broj stanovnika i njihov financijski i svaki drugi potencijal postajao ili bio važniji od pojedinih republika socijalističke Jugoslavije. U tom smislu je Njemačka naglo postala izuzetno važan partner. Međutim, Njemačka je imala svoja opterećenja u odnosima sa Jugoslavijom zbog rata od kojeg je prošlo ne tako puno vremena i to ratno opterećenje je konačno bilo jedan od determinanti njemačke vanjske politike i njemačkog položaja u Europi ukupno. U ovom konkretnom slučaju 73. godine, nakon Slovenca koji je bio u Bonu, a sve nakon obnove diplomatskih odnosa između Jugoslavije, koja je bila prva socijalistička zemlja koja je priznala Saveznu Republiku Njemačku i koja je sve do 1957. godine imala jedina diplomatsko predstavništvo u Bonu, kao što je i Savezna Republika Njemačka u jedinoj socijalističkoj zemlji imala svoju ambasadu i druga predstavništva u Beogradu, odnosno u Jugoslaviji. Taj odnos je zbog Halštenove doktrine na jedno vrijeme bio prekinut, međutim onda je od konca 60. godina došlo do potpune obnove odnosa koji u ekonomskom smislu i ovako i onako nikada nisu bili prekinuti. Samo je Švedska zastupala jugoslavenske interese, odnosno njemačke interese. Prema temeljnom zakonu ili ustavu koji je stupio na snagu 1949. godine, Savezna Republika Njemačka ili Zapadna Njemačka predstavljala je sve Nijemce. To je značilo da Njemačka demokratska republika, Istočna Njemačka ili DDR, ne postoji. Vlade Savezne Republike Njemačke pod vodstvom Konrada Adenauera i Ludvika Erharta nastojale su uvijek naglasiti da je Zapadna Njemačka jedina prava Njemačka. Taj stav u vrijeme kancelara Adenauera postao i ključna točka vanjske politike Zapadne Njemačke. William Smeiser u knjizi Od Jalte do Berlina, Hladnoratovska borba za Njemačku, piše: da se podcrta Adenauerovo uvjerenje da Njemačka demokratska republika ne predstavlja njemački narod, pa čak ni svoje stanovništvo,
on i njegovi saveznici inzistirali su na tome da samo Savezna Republika Njemačka ima pravo predstavljati njemački narod u inozemstvu. U prosincu 1955. dok je Njemačka demokratska republika nastojala proširiti svoje međunarodne kontakte, Adenauer je proglasio ono što će postati poznato kao Hallsteinova doktrina, nazvana prema državnom tajniku u njemačkom ministarstvu vanjskih poslova Walteru Hallsteinu. Prema toj doktrini, zapadna Njemačka smatra će za neprijateljski čin pokušaj svake vlade, osim četiriju zemalja pobjednica u Drugom svjetskom ratu, da uspostavi diplomatske odnose s Njemačkom demokratskom republikom. To je značilo da će s tom vladom Bonn prekinuti sve odnose. To je stvarno i učinjeno s Jugoslavijom. Godine 1957. Federativna narodna republika Jugoslavija priznala je Njemačku demokratsku republiku ili zonu, kako je ona nazivana od zapadno-njemačke vlade. Savezna republika Njemačka onda je prema Hallsteinovoj doktrini prekinula diplomatske odnose sa Jugoslavijom. Veleposlanik Jugoslavije u Bonu, Dušan Kvedar, je odluku o prekidu diplomatskih odnosa komentirao riječima da Njemačka ponovno prekida odnose s Jugoslavijom, kao što je to učinila i 1941. Jedno je vrijeme Savezna Republika Njemačka mogla, koristeći svoju sve jaču ekonomsku snagu, spriječavati zemlje da priznaju DDR. Međutim, 1965. godine zapadna Njemačka formalno je priznala državu Izrael. Arapske zemlje zaprijetile su onda masovnim priznavanjem Njemačke demokratske republike. Bilo je sve očitije da Hallsteinova doktrina šteti ekonomskim i međunarodnim odnosima Savezne Republike Njemačke. Godine 1966. za novog kancelara izabran je Kurt Georg Kissinger, koji je, kako bi dobio većinu u parlamentu, morao pristati na veliku koaliciju sa Socijaldemokratskom partijom Njemačke, SPD-om. Vođa socijaldemokrata Willy Brandt postaće ministar vanjskih poslova. Hallsteinova doktrina s njim će otići u povijesne knjige. Kada je do toga trenutka ambasadoru koji je bio na svojoj prvoj ambasadorskoj dužnosti u Indoneziji, a prije toga se uglavnom bavio svijetom, nesvrstanima, multilateralom i imao osobiti interes za Ujedinjene nacije i multilateralne organizacije, predloženo da odlazi u važnu evropsku zemlju, on je bio suzdržan. Suzdržan je bio zbog vlastitog dvostrukog ranjavanja od njemačkih vojnika tijekom Drugog svjetskog rata. Suzdržan je bio zbog toga što je njegova supruga izgubila oca od njemačkog vojnika tijekom Drugog svjetskog rata i zbog toga što se naprosto nije bavio Njemačkom. Međutim, Budimir Lončar je bio na hrvatskoj listi i u tom smislu je Hrvatska, koja je smatrala da ima mjesto ili pravo na mjesto ambasadora, inzistirala, da pače Vladimir Bakarić kao ključna ličnost u poslijeratnoj Hrvatskoj je rekao želja je samoga Tita da ti odeš i s tim nije bilo naravno rasprave. Međutim, važnije je bilo sve ono što se zapravo događalo iza, dakle to je veliki broj građana koji su tamo došli i ekonomski interesi koji su se otvarali i na koje Hrvatska privreda u vremenu kada je svijet ulazio u jednu redefiniciju proizvodnje, ali još važnije u političku redefiniciju, gdje je hrvatska privreda nastojala imati svoga čovjeka ili čovjeka koji će razumjeti što se događa da bi u toj transformaciji pomogao. I tako je došlo do jednog neočekivanog trenutka, ali koji je s druge strane bio profesionalno možda najizazovniji, jer Njemačka je, koja je poslije Drugog svjetskog rata namjerno ostajala politički patuljak, ili više od patuljka, bila je liliputanac koji je tek koncem 60. godina sa idejama Willy Brandta nastojao pomiriti i rezultate Drugog svjetskog rata i evropsku podjelu, ali i svijet koji će očito na hladnoratovskoj logici biti neko vrijeme podijeljen, da se ta politika preokrene ili da se ta u toj politici Savezna Republika Njemačka drugačije pozicionira. U takvoj situaciji, koja je već bila jednim dijelom pripremljena, koja je bila određena i sa jugoslavenskom nesvrstanom politikom, je došlo do slanja čovjeka koji je po njegovom vlastitom priznanju, iako je iza toga bio još i ministar vanjskih poslova i ambasador u Sjedinjenim Državama, svoje najveće rezultate i najveće uspjehe imao upravo u Bonu, odnosno u Saveznoj Republici Njemačkoj.
Vodstvo Demokratske federativne, kasnije Federativne narodne republike Jugoslavije, smatralo se posebnim u socijalističkom svijetu. Od svih zemalja narodne demokracije nastalih nakon poraza nacističke Njemačke, Jugoslavija se smatrala posebnom zbog svog partizanskog pokreta. Na osnivačkom kongresu Kominforma ili Informbiroa, informacijskog biroa komunističkih i radničkih partija, održanom 1947. u Sklarskoj Porebi u Poljskoj, Andrej Ždanov, važni ideolog Komunističke partije Sovjetskog saveza, proglasio Jugoslaviju za prvu od novih demokracija koje su, kako je rekao, odigrale veliku ulogu oslobodilačkom ratu protiv fašizma. Nije bez razloga sjedište Kominforma stavljeno u Beograd. Jugoslavensko vodstvo tu posebnost nastojalo je potvrditi svojim radikalizmom. Preko jugoslavenskog teritorija prolazio je zračni koridor koji je spajao Udine i Beč. Tito je zbog pregovora oko Trsta zatvorio taj koridor za američke zrakoplove. Sjedinjene Američke Države oglušile su se na zabranu leta tim koridorom. Onda su jugoslavenske vlasti prvo prisilile na slijetanje jedan američki ratni zrakoplov, a drugi srušile. Takvi postupci iznervirali su i Sovjetski savez. Darko Bekić u knjizi Jugoslavija u hladnom ratu piše. Budući da se u to vrijeme održavala Pariška konferencija, odmah su se sastale sovjetska i jugoslavenska delegacija. Prema svjedočenju Vladimira Dedira, Vjenceslav Molotov je od kartelja ljutito zatražio objašnjenje, dodajući: "Zar vi ne znate da oni imaju atomsku bombu?" Na što mu je jedan član jugoslavenske delegacije odgovorio: "Vrlo važno, oni imaju atomsku bombu, mi imamo partizansku." Radikalizam jugoslavenskog vodstva doveo je do toga da je američki veleposlanik u Beogradu William Patterson napisao da Jugoslavija nalikuje na Sovjetsku republiku. Sve će se to promijeniti nakon rezolucije Informbiroa od lipnja 1948. Nakon što se jugoslavensko vodstvo suočeno s prijetnjom iz Sovjetskog saveza odlučilo suprotstaviti, pojavila se potreba za drugačijom vanjskom politikom i drugačijim ljudima u diplomatskoj službi. Iako u povijesti su vrlo rijetki revolucionarni prekidi koji baš nimalo ne paze ili ne prate ono što se događalo ranije. Tako je bilo naravno i 1945. godine kada je u novu diplomatsku službu tek stvarane zemlje uvučen jedan dio kadrova koji nisu nužno morali biti komunisti, ali su trebali doduše biti oni koji su podržavali narodno-oslobodilačku borbu, i takav je bio sastav jugoslavenske diplomacije naročito u prvih nekoliko poratnih godina. To iz sve ove poputbine koju smo mi kasnije dobili može izgledati možda začuđujuće, ali veleposlanici Jugoslavije u nizu zemalja, od Sjedinjenih Država isprva u Moskvi čak, u skandinavskim zemljama, u Poljskoj, u Ujedinjenom Kraljevstvu i tako dalje, nisu bili partizani i nisu bili ljudi koji su se pojavili na sceni 1945. godine. Promjena se dogodila tek 1948. godine, kada je u svjetlu prekida Tita sa Staljinom došlo do potrebe da ta služba obavlja funkciju kakva se činila da neće imati 1945. i 1946. kada je Jugoslavija izgledala najsličnija Sovjetskom savezu. Tada u nju ulazi jedan dio mladoga kadra, onih koji su bili pouzdani. Tada se i na glavna diplomatska mjesta dovode oni revolucionari koji su govorili zapravo, ili za koje se znalo da zapravo govore ono što šef države misli. Lončar je, dakle, nakon završene zagrebačke gimnazije i partizanskog puta i vremena kada je u Zagrebu poslije Drugoga svjetskog rata bio u uniformi oficira jugoslavenske armije, ušao u diplomatsku službu i bio je vrlo brzo zaintrigiran s onim što služba može, pogotovo što se 50. godina očekivalo jako puno, naročito u Sjedinjenim Američkim Državama, bez koje ne bi bilo opstanka režima koji je prekinuo bilo kakve odnose sa svojim do tog trenutka najvažnijim pokroviteljem. I tu se stvorila prvo potreba da se pokažete i mogućnost da postanete interesantni sugovornicima iz velikog svijeta koji su baš zbog te posebne položaja zemlje prepoznavali da i ljudi koji su imali slabije znanje jezika i slično mogu objasniti što se događa u komunističkom svijetu i što se događa sa Sovjetskim savezom, i konačno Sjedinjene Američke Države su tu prepoznale svoju šansu.
Budimir Lončar rođen je 1. travnja 1924. godine u Preku na otoku Ugljanu. Kada su sile Osovine u travnju 1941. napale Kraljevinu Jugoslaviju, Lončar je bio đak prve realne gimnazije na tadašnjem Wilsonovom, današnjem Rooseveltovom trgu u Zagrebu. Lončar je postao suradnik Narodnooslobodilačkog pokreta. Kada je član njegove skupine uhapšen, odlučio se vratiti Zagreba u Preko. Ugljen je tada zbog rimskih sporazuma koje je NDH potpisala sa fašističkom Italijom postao dio Italije i nad očevom trgovinom umjesto Ive Lončar pisalo je Giovanni Loncaro. Godine 1942. Lončar će otići u Partizane, tamo će dobiti ratno ime. Jedan od vođa partizanskog pokreta na Ugljenu, Bogdan Tica, predložio mu je da uzme ime Ivana Leke, čovjeka koji je bio u zatvoru. Svi znaju da je on u zatvoru, bit će nemoguće da te otkriju. Nadimak Leko ostaće s Lončarom, koji je dva puta ranjen u ratu. U ožujku 1945. Lončar je dobio raspored u okružno odjeljenje OZNE, odjeljenja za zaštitu naroda, sigurnosno-obavještajne organizacije osnovane u svibnju 1944. koja se bavila prikupljanjem obavještajnih podataka, kontraobavještajnom djelatnošću, ali i progonom političkih protivnika. Lončar će kratko vrijeme biti i na čelu OZNE za Zadar, a onda će dobiti premještaj u Zagreb. Tvrtko Jakovina piše. Već je 1946. došao u Zagreb, najprije radio u Savskoj u Ministarstvu unutrašnjih poslova, gdje sjedi u istoj sobi s Josipom Manolićem, budućim predsjednikom Vlade Republike Hrvatske. Kada je imenovan za saveznog sekretara vanjskih poslova, Lončara su neki novinari portretirali kao čovjeka akcije službe sigurnosti. Prvo vrijeme napetosti sa Zapadom 1947. a onda s Istokom od 1948. nadalje. Niti o ovom razdoblju i poslovima Lončar nije mnogo govorio. Samo jednom, kada je opisivao Lorenza Eaglebergera, kasnijeg američkog državnog tajnika koji je imao usporedivu karijeru, rekao kako je u službi napredovao brzo jer je za državu učinio neke obavještajne usluge. Priče o Lončaru kao obavještajcu pronosile su se, ali svodile su se na puke pretpostavke. Nikada ništa konkretnije, nikada ništa preciznije. Nakon rezolucije Inform biroa, Lončar je odabran za službu u Ministarstvu vanjskih poslova. Tamo će za nove diplomate u kadrovskoj službi biti zadužena Ankica Tuđman, supruga budućeg generala Jugoslavenske narodne armije i prvog predsjednika Republike Hrvatske Franje Tuđmana. Nakon završene diplomatske škole, Lončar 1950. dobiva mjesto vicekonzula u Generalnom konzulatu u Njujorku i na toj funkciji ostaje 6 godina. Kada se 1956. vraća u Beograd, u sada Državnom sekretarijatu za inozemne poslove, preuzima vođenje grupe za analizu i planiranje, ključnog tijela u sekretarijatu. Ono što je zadaća svakog diplomata, da po odlasku u zemlju, u kojoj predstavlja svoju zemlju, ponešto nauči, nešto vidi i po mogućnosti ta iskustva bi trebala vraćati se u vlastitu zemlju i zbog toga je bilo strogo pravilo da se po diplomatskoj službi na nekoliko godina vraćate u zemlju da bi naprosto ta znanja pretvorili u vlastita znanja ili vlastita iskustva. U ondašnjoj diplomaciji to se razmjerno strogo pazilo i Lončar je između ostaloga shvatio da vođenje vanjske politike ne može biti orijentirano isključivo ne samo na vaše iseljeništvo, kojega je bilo naravno puno, nego još manje ne smije biti orijentirano isključivo na vaše istomišljenike, nego se mora okupiti i one koji misle drugačije, a pogotovo one koji misle drugačije, a u poziciji su moći. I ta služba koju su i Sjedinjene Države poslije Drugog svjetskog rata ustanovljavale i konačno na njezinom čelu je bio jedan od najvažnijih američkih diplomata George Kennan, policy planning stuff, je zapravo bilo ono što je Lončar po povratku iz Sjedinjenih Država u Beogradu ostvario. Dakle, to je bila služba za analizu i planiranje koja je dnevno zapravo prolazila kroz depeše koje su stizale iz svih ambasada i probala sažeti ne samo ili prepoznati trendove, nego sugerirati koje bi politike ili koje bi opasnosti mogle biti ispred diplomacije Jugoslavije, zemlje koju su predstavljali. I ta
sposobnost analize, sažimanja, razlikovanja nebitnoga i bitnoga je zapravo bila, ja bih rekao, u konačnici razlog zašto je jedan diplomat mogao biti uspješan. I ako hoćete, u tri važne segmenta koji čine dobroga diplomata, analiza je jedna. Druga može biti dobro pregovaranje, jer svaki analitičar ne mora biti dobar pregovarač. I treća, ne manje važna, je ova, ja sam ju nazvao žovijalnošću, ali ona ne mora biti samo žovijalnost, to može biti naprosto netko tko je interesantan za razgovor, netko tko je spreman katkada izdržati i razmjerno neudobne i duge diplomatske prijeme, susrete, razgovore i tako dalje, koji uvijek ne moraju donositi određeni rezultat, ali su naprosto dio posla. Godine 1965. Ludwig Erhard predvodio je CDU i CSU u pobjedi na općim izborima. CDU i CSU sastavili su vladu sa Slobodnom demokratskom partijom, njemačkim liberalima. Erhard neće dugo uživati u pobjedi. Ironično je to da je njega, osobu koja se smatrala jednim od tvoraca njemačkog ekonomskog čuda, kancelarskog mjesta koštala recesija. Koalicijski partneri liberali nisu se slagali sa Erhardovim planom ekonomskog oporavka i vlada je pala. CDU je našao novog kandidata za kancelara, Kurta Kissingera, dotadašnjeg predsjednika vlade Baden-Württemberga. On je djelomično i zbog zabrinjavajućeg rasta neonacističke nacionaldemokratske stranke ponudio SPD-u stvaranje velike koalicije. U pregovorima oko koalicije Brandt nije puno sudjelovao. 28. listopada 1966. dobio je napad kašlja i počeo se gušiti. Izgubio je svijest, poplavio u licu i završio u bolnici. Što je točno uzrokovalo to stanje, ne zna se. Brandt je brzo izašao iz bolnice, ali nije puno sudjelovao u pregovorima sa CDU-CSU. Taj su dio posla obavili Helmut Schmidt i Herbert Wehner, koji su bili za veliku koaliciju. Kada je ona konačno stvorena, bila je to čudna mješavina bivših članova nacističke stranke, poput Kissingera, i tvrdih desničara, poput Franca Josefa Strausa, i nekadašnjih boraca protiv nacizma, poput Brandta, i ljevičara, bivših komunista, poput Wehnera. U velikoj koaliciji Brandt je bio ministar vanjskih poslova. Barbara Marshall u biografiji Willija Brandta piše: sada je morao surađivati sa Strausom i Hasselom, koji su ga nedugo prije toga ocrnjivali zbog njegove prošlosti. Njegov odnos s Kissingerom ostao je složen, ne samo zbog toga što su obojica bili jako zainteresirani za vanjsku politiku i zbog toga izravni konkurenti. Kissinger je izgradio svoj krug vanjsko-političkih savjetnika, čije su stalne kritike iritirale Brandta. Bilo je dobre suradnje između Kissingera i Wehnera i drugih socijaldemokrata i njihovih konzervativnih kolega. To je ostavljalo Brandta donekle izoliranim. Sjednice kabineta često su bile ispunjene neprestanim, besplodnim raspravama na kojima je Brandt održavao frustriranu tišinu. Bilo je i značajne osobne distance između Kissingera i Brandta. Dok je Kissinger smatrao Brandta čudno praznim, podložnim raspoloženjima i sklonim oklijevanju, Brandt se, rečeno je, osjećao tjelesno loše u Kissingerovom prisustvu. Ali to vrijeme u velikoj koaliciji Brandt i njegovi socijaldemokrati iskoristili su kako bi se pokazali kao stranka koja je sposobna preuzeti vlast i modernizirati Saveznu Republiku Njemačku. Na izborima 1969. socijaldemokrati su dobili dovoljno glasova da s liberalima sastave novu vladu. Kao kancelar, Willy Brandt je mogao napraviti poteze koji su ga upisali u povijest. Njegova gesta 1970. godine, kada je pred televizijskim kamerama kleknuo u varšavskom getu i ostao klečati u varšavskom getu, je zapravo bila pokazatelj te Njemačke koja je svoje strašnog povijesnog krimena svjesna i koja sugerira da je postala zemlja mira i da će mir biti ono što je Brandtova politika. I ta politika nije bila samo Brandtova politika, ona je nastavila biti politika svih njemačkih vlada i kada je Brandt sišao s vlasti i unatoč svim kritikama koje su u tom trenutku njemu dolazile sa desnice. Brandt je pomoću svoga savjetnika, suradnika Egona Bara 1972. godine sklopio
sporazum o sporazumijevanju između DDR-a i Savezne Republike Njemačke, kojeg su s jedne strane vlasti istočne Njemačke dočekale također s optimizmom, ali to nije značilo priznanje dviju njemačkih država, jer Willy Brandt zapravo ne skriva, i to kaže i Brežnjevu, da je konačni cilj vanjske politike Savezne Republike Njemačke da se u slobodnim okolnostima Njemci izjasne žele li živjeti u zajedničkoj domovini. Neki su na istoku shvaćali da bi to moglo postati jednoga dana preopasno i da bi se takva država mogla stvoriti. Međutim, bilo je i drugačijih mišljenja, od kojih je jedno imao Leonid Brežnjev. On je smatrao da bi taj put, sa svim rizicima kojih je bio svjestan, mogao završiti možda onim što su Sovjeti već 50. godina predlagali, ili što je Stalin predlagao 1952. pred smrt. U redu i ujedinjena Njemačka, ali neutralna Njemačka. Njemačka koja će biti neutralna je u Europi, kakva je tada postojala, mogla doista pretegnuti na sovjetsku stranu, jer onda doista od zapadne Europe bi do Sjevernog mora ostao samo pojas zemalja Beneluksa, koje nisu mogle biti u tom smislu prijetnja sovjetskome utjecaju. Brandt, osim što je imao sreću da se pojavio u takvom trenutku, imao je i viziju. I u tu viziju se sa njegovim popuštanjem prema istočnoj Europi, sa željom da se omekša istočna Europa, da se shvati da ne postoje strahovi od Njemačke, i Njemačka koja je gledala o svom gospodarstvu, koje više nije moglo biti samo evropsko, nego je moralo odlaziti na treća tržišta, u sve te točke se Jugoslavija sjajno uklapala. Savezna Republika Njemačka bila je važan vanjsko-trgovinski partner Jugoslavije. Doduše, trgovinski deficit Jugoslavije u trgovini sa zapadnom Njemačkom iznosio je 1971. na 72. 340 milijuna ondašnjih dolara, što je bilo za 60 milijuna manje od godine dana prije. Suradnja imala veliku budućnost. Jugoslavija je trebala tehnologiju, Njemci su bili glavni turisti. Jugoslavenska poduzeća počela su ozbiljno graditi po Njemačkoj. Kada je Budimir Lončar došao u Bonn, još je bilo otvorenih pitanja i polja za suradnju, govori profesor dr. Tvrtko Jakovina, socijeka za povijest Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Sa ratnim štetama je uvijek vrlo nezgodno, jer ratne štete se jedva ikada plaćaju, a vrlo često se ni dugovi ne plaćaju. Tako da Njemačka nije bila spremna kompenzirati odštetu zbog različitih izgovora i različitih razloga. Tek oni nad kojima su vršeni eksperimenti in vivo, a to je vrlo mali bio postotak stanovništva, ti su dobili taj tip kompenzacije. Međutim, i toga je trebalo u jednom trenutku postati svjestan. Dakle, da niti je Savezna Republika Njemačka bila u stanju kompenzirati sve koje bi takav tip ratne odštete mogli zatražiti, niti je bilo isplativo tvrdoglaviti se oko nečega što je vrlo problematično da će se ikada dogoditi. I to pitanje se zapravo sve do konca 80-ih potezalo. Međutim, pitanje duga je trebalo na neki način kompenzirati ili riješiti, i toga je bila svjesna i njemačka strana, a toga je bila svjesna i jugoslavenska diplomacija. Jedan od načina na koji se to moglo riješiti, ne do kraja u fanfarama, jer je bilo i drugih zemalja koji su mogli nešto pomisliti, je bio takozvani Kapitalhilfe, kojim je Jugoslavija dobila bespovratni kredit, koji je zapravo bio gotovo pa poklonjeni novac, koji je iskorišten za elektrifikaciju zemlje. I električni prsten koji je izgrađen uokolo Jugoslavije je bio rezultat te pomoći, što je bilo zemlji nužno za ekonomski, daljnji ekonomski rast. Bez energije ga ne može biti. Bio još jedan poduhvat koji nije uspio. Naime, dvije republike, SR Slovenija i SR Hrvatska, su zbog svoga gospodarstva tih godina ozbiljno planirale i počele raditi na izgradnji nuklearne centrale, koja je položena u Krško, i za tehnologiju u nuklearnoj centrali su vođene ozbiljne rasprave. Bilo je onih, pa uključujući jugoslavenskog ambasadora u Bonu Lončara, koji su smatrali da bi Njemačka
prisutnosti Siemensova tehnologija u nuklearnom reaktoru mogla biti korisnija jer je njemačka privreda mogla bolje onda pratiti u različitim drugim sporednim pokrajnim poslovima jugoslavensku privredu. Međutim, ta je odluka vjerojatno donošena na najvišem mjestu gdje je, za pretpostaviti je Tito prelomio da je američka Westinghouse-ova tehnologija bila ta koja je slala bolju stratešku poruku. Kada je 1974. Willy Brandt dao ostavku na funkciju kancelara, jugoslavenska je strana predložila da se odgodi planirani posjet Josipa Broza Tita Saveznoj Republici Njemačkoj. Predloženi je razlog za to: iscrpljenost Tita zbog priprema 10. kongresa Saveza komunista Jugoslavije. Kada je Lončar razgovarao sa Hansom Dietrichom Genscherom, njemački ministar rekao mu je da vlada očekuje da do posjeta dođe kao što je planirano. O tom posjetu i o svemu onome do čega je on doveo sljedećeg četvrtka.